Dragi moji, dobro mi došli na još jedno druženje u Radinim poslasticama. Ja ću danas praviti Livija kocke. Jedan vrlo, vrlo interesantan kolač sa kokosom, a zbog svog načina izrade ja vjerujem da će vam se i dopasti. Pogledajte u nastavku kako se radi ovaj kolač. Ja ću sad umutiti smjesu za ovaj kolač. Najprije ću umutiti 2 cijela jaja i 100 g šećera. Kad ste dobro umutili jaja i šećer, dodajte 100 ml ulja. Zatim dodajte 200 g brašna. Jedan cijeli prašak za pecivo. I 2 kašike kakao praha. Ovo ću sad lagano miješati i dodavati 200 ml mlijeka. Još malo to ručno promiješajte. I ovu ću smjesu podijeliti na 2 dijela. Ja sam ovo podijelila, meni izađe oko 350 g za jedan dio. Sad ću ovaj jedan dio staviti na dno ove tepsije da bude kao prva podloga. Sad ovo malo rasporedite. Također, revnu uključite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovu koru ću do pola peći, pa ću dozgo stavljati nadjev. Znači, dovoljno vam je par minuta, jedno 7-8 minuta da pečete. Već ćete vidjeti da li je dovoljno čvrsta da se može staviti nadjev preko. Dok se ova kora malo peče, ja ću pripremiti nadjev. A za nadjev će mi trebati litra mlijeka, g šećera, u receptu piše 200 g, ali ja sam to malo smanjila, i jednu vanilu šećer. Evo, sad je mlijeko počelo vriti i ja ću sad dodati 8 punih kašika griza. I evo ga, sad se ovo zgusnilo. U receptu ne piše da ide putra, ali ja dodam 50 g. Jer se puno ljepše reže kad još onako bude krema čvršća. I dodajte 200 g kokosa. I to će biti nadjev. Sad ću izvaditi onu koru i staviti nadjev. Evo ga, kora je pečena, sasvim dovoljno čvrsta da mogu staviti ovaj nadjev. A nadjev je baš, baš bogat. Barem kad ga režete, ima dosta fila. Malo to izravnajte. I odozgo stavite ostatak ove smjese koje sam ranije umiješala. Naravno, to neće moći tako da bude fino ravno, ali ne brinite, to je sve ok. I to pokušajte malkice samo da pokrije ovaj grizi kokos. Sad ovo sve vratite nazad u pećnicu i pecite još 10 do 15 minuta. Kolač je pečen i sad je najbolje da se fino ohladi preko noći, pa ću onda rezati i vidjet ćemo kako izgleda unutra. Kolač je ohlađen i spreman za rezanje. I evo sad možete izbliza da vidite kako izgleda kolač. Baš, baš bogat sa ovim nadjevom.
Ja ću naravno da probam kako su sočne i fino se režu. I evo, dragi moji, ovo su moje Livia kocke. Super sočne kocke, vrlo jednostavne, jeftine i brzo se rade. Najduže što čekate da se ohlade. Ja vjerujem da će se i vama dopasti ovaj način izrade ovih finih Livia kocki. Hvala što ste pogledali ovaj video. Do sljedećeg druženja, ja vam želim svako dobro.